Gdje stanuje Marko? On sada stanuje u Ilici. Prije je stanovao u Radićevoj. Molim? Marko je prije stanovao u Radićevoj. A gdje ti stanuješ? Ja stanujem blizu centra. Moji prijatelji također stanuju blizu centra. I ja sam prije stanovala u centru, a sada stanujem u Maksimiru. Voliš li putovati? Da, volim putovati. Vole li i tvoji roditelji putovati? Da, oni također vole putovati. Prošle godine putovali su u Istru. Tamo je lijepo. Ja za Uskrs putujem u Istru. I prošle godine sam putovala u Istru. Kamo putuje tvoj brat? Moj brat putuje u Dalmaciju. On i njegova žena uvijek ljetuju u Dalmaciji. Njihova djeca vole more. Voliš li piti kavu? Da, volim piti kavu. Piješ li često kavu? Da, pijem kavu svaki dan. Jesi li danas već pila kavu? Koliko si kava danas već popila? Danas sam popila već 3 kave. Želiš li popiti još jednu kavu? Želim, ali ne smijem. Kava ima puno kofeina. Jesi li na dijeti? Jesam. Što smiješ jesti? Smijem jesti salatu. A što ne smiješ jesti? Ne smijem jesti čokoladu. Moji prijatelji Marko i Ana nisu na dijeti. Oni smiju jesti čokoladu.